Evo, također pozdravljam vas sve nazočne, mog prijatelja Tomaša i zahvaljujem World Aquaticsu što su dodijelili upravo Hrvatskoj i Zagrebu ovo domaćinstvo svjetskog kupa. Imali smo prekrasno iskustvo nedavno u Splitu Europskog prvenstva i u smislu organizacije, u smislu posjete spaladnjim arene i naravno ono najvažnije, sjajan uspjeh je zlatna medalja. Ovaj svjetski kup nije ta razina Europskog prvenstva, međutim nama je izuzetno značajno iz više razloga. Prije svega znamo da nas čeka svjetsko prvenstvo u Fukuoki gdje se dijele prve pozivnice za olimpijske igre u Parizu, što je nama i svima je to sigurno jako važno i iz tog razloga su sve ove reprezentacije došle u najboljim sastavima i pokušat će dati svoj maksimum da na ovom svjetskom kupu ostvare što bolji plasman i da se kvalificiramo za finale ovog svjetskog kupa, obzirom da će to biti jedan jaki turnir pred svjetsko prvenstvo. Znači, sve je vrlo povezano. Ono što je nama bitno da se ponovo reprezentacija okupila, da su momci zajedno i naravno izborni stožer, da vidimo u kakvoj su trenutno formi, ali ono što je posebno lijepo je što je to tu u Zagrebu, gdje će svi oni koji vole vaterpolo, koji vole sport, moći vidjeti pet prekrasnih utakmica hrvatske reprezentacije, ali i sve ostale, imamo šest jakih svjetskih reprezentacija i evo, svi se veselimo tom turniru, tim utakmicama, veselimo se naravno i posjeti publike, nadam se da će bazen biti pun i u svakom slučaju evo, sve zahvale svima koji sudjeluju u organizaciji ovog turnira, naravno moje želje da naša konstelacija igra što bolje.